Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Dobrodošli u središnju informativnu emisiju Plave Vinkovačke. Evo što donosimo. Đapić iz Vukovara poručio, ne može se govoriti o pijetetu prema Vukovaru, a u isto vrijeme pozivati Pupovca za stol. Valjda je išlo od smjene Đakića do postrojavanja pred Pupovcem. Na što to liči? Šta je to? Dakle, to, tako se pijetet prema Vukovaru ne pokazuje. U Nuštru slavljeničko raspoloženje svečanom sjednicom općinskog vijeća obilježen dan općine zaslužnim pojedincima i ustanovama dodijeljene nagrade. Danom ružičaste vrpce upozoreno na važnost preventivnih pregleda jer u Hrvatskoj godišnje od raka dojke oboli 2500 žena. Nagrađenim filmom Dnevnik Dijane Budisavljević u Vinkovcima otvoren treći filmski festival glumca donosi 8 prestižnih naslova nagrade glumcima u znaku Vinkovaca. Za najbolje glavne uloge to je zlatni Vinkovački Orion, a za sporene to je srebrni Vinkovački Orion. 10 godina nakon njegove smrti u rodnim Bošnjacima uz nazočnost obitelji otkrivena spomen ploča Vanji Drahu doajenu hrvatskog glumišta. Zahuktala se predizborna kampanja za predsjedničke izbore. Miroslav Škoro je jedan od troje kandidata kojima ankete daju najveće šanse za preuzimanje dužnosti čelnika države idućih 5 godina. U intervjuu za Hinu rekao je danas kako ne okuplja desnicu, nego građane željne promjena, te odbacuje teze da je nečiji projekt. A nakon što je u Zagrebu kao kandidat za predsjednika Republike Hrvatske predstavio izborni program, Ante Đapić, inače predsjednik političke stranke Desno, krenuo je s predizbornom kampanjom iz Vukovara. Govorio je o Domovinskom ratu i položaju Vukovara danas. Namjera moje kandidature je, istaknuo je Đapić, osloboditi hrvatski narod od grča u kojem se nalazi najmanje 15 godina, u kome se polako i sigurno gubi ponos hrvatskog naroda i poništavaju rezultati ostvareni u Domovinskom ratu. Ako je negdje bitno i vrijedno, rekao bih uputno, govoriti o ovoj temi, onda je to grad Vukovar. Jer grad Vukovar predstavlja temeljnu nacionalnu simboliku. Đapić drži da se političke odluke ne mogu donositi bez poštivanja nacionalnih simbola. Mišljenje je da su nacionalna simbolika i nacionalni simboli kralježnica svake nacionalne politike. Vukovar je postao sve hrvatski nacionalni simbol, baš kao i križni put, ali i kao pobjednička oluja. Ne može se, kako je istaknuo Đapić, govoriti o pijetetu prema Vukovaru, a HVIDRA poziva za stol Pupovca. Valjda je išlo od smjene Đakića do postrojavanja pred Pupovcem. Na što to liči? Šta je to? Dakle, to, tako se pijetet prema Vukovaru ne pokazuje. Ćirilica nije vukovarski, nego hrvatski problem, mišljenje je Đapić. Jednako tako, kako je istaknuo, nije vukovarski problem postojanje srpskih škola u Vukovaru. To je, ustvrdio je, sve hrvatski problem. Na to pitanje odgovor nije ovdje u Vukovaru. Odgovor i rješenja moraju biti u Zagrebu, na Markovom trgu i na Pantovčaku. Moramo se boriti za ponosnu Hrvatsku, dodao je te naglasio. Mi Hrvatsku moramo vukovarizirati. Ne u kontekstu militantnosti, nego u kontekstu duhovne snage koju taj grad pokazao cijeloj Hrvatskoj. Za predsjednika države Đapić kaže da se kandidirao jer drži da vrlo snažno i intenzivno u političkom smislu treba postaviti pravila igre. Da jasno i rezolutno kažemo da Hrvatskoj više ne može stanovati političko srpstvo, da se mora promijeniti hrvatski ustav, da se moraju promijeniti hrvatski zakoni, da su Hrvatskoj moraju si birati pod istim izbornim pravilima. Domovinski rat je naša obveza. Vukovar je naša svetinja, ali Vukovar kao duhovni simbol i snaga hrvatskog naroda, jer predstavlja cijelu Hrvatsku, zaključio je Đapić.
Svečanom sjednicom općinskog vijeća Nuštarci su obilježili Dan općine. Uz osvrt na ono što se radilo u proteklih godinu dana te planovima u budućnosti, uručena su i priznanja općine. Ove godine 6 je laureata. Sjednici su nazočili brojni gosti, između ostalih i predsjednik Županijske skupštine Vukovarsko-srijemske županije i saborski zastupnik Dražen Milinković i ministar državne imovine Mario Banožić. Radilo se, kako ističu općinari, u skladu s proračunskim novcima i mogućnostima. Ulagalo se koliko smo mogli, znači iz naših redovnih sredstava, proračunskih sredstava, odnosno prijavljivali smo se na sve natječaje koji su bili u objavi, javni pozivi, natječaj, na sve smo se prijavljivali, na neke smo prošli, na neke nismo, ali u konačnosti sam zadovoljan. Dakako da je moglo i više, ali evo, šta je tu je. Sve svoje snage općinska vlast usmjerila je na izradu projektne dokumentacije vezane uz obnovu dvorca kako bi se mogli prijaviti na natječaj. Riječ je o kapitalnoj investiciji teškoj preko 70 milijuna kuna. Bazirali smo se na turizam. Nešto je to izmijenjeno od onog prvobitnog idejnog rješenja. I mislim da smo na dobrom putu, ali ono što će trebati to je ne samo pomoć županije i ne samo pomoć države, nego i ostalih aktera koji sudjeluju u stvaranju turističkih proizvoda, upravo da dvorac kad saživi provedbu projekta, ali isto tako njegovu održivost u budućnosti. Želja je mnogo, a jedna od načelnikovih je i da zaživi zajedništvo među svim mještanima. To je svakako preduvjet uspjeha svake općine, pa tako i Nuštra. Ne veseli me što nema zajedništva. Podijeljeni smo. Zašto smo podijeljeni, ne znam. Ali ako ostane ovako podijeljenost među nama mještanima, neće biti dobro. Iz ove općine se odlazi i život je jednak kao i u ostalim dijelovima Vukovarsko-srijemske županije. Mlade obitelji nastoji se zadržati i pomoći im, pa im se pri kupnji prve nekretnine daje jednokratna pomoć od 20.000 kuna. Stvari naglasak da se zaustavi odlazak stanovništva, pogotovo mladog stanovništva sa ovog područja. Znači, kroz njih tih programa i projekata, kako sa nacionalne razine, tako sa županije. Predano je 8 zahtjeva, od tih 8, nažalost, dvoje nije ispunjavalo uvjete jer nije im prva nekretnina. Nisu dobro protumačili naš pravilnik. Svečana sjednica općinskog vijeća bila je prigoda i za uručivanjem priznanja najzaslužnijim mještanima, udrugama i tvrtkama. Među 6 laureata i mlada nuštarska atletičarka koja je svoje mjesto pronijela diljem Europe i svijeta. Prvo u 5. mjesecu sam rušila državni rekord na 80 prepone. Zatim sam u 7. bila na svjetskim dječjim igrama i bila sam prva. I sad sam u 9. mjesecu sa reprezentacijom išla na međunarodno i bila sam druga sa štafetom. Priznanje? Pa ne znam, iskreno nisam se nadala, ali što je tu je. Znači? Da. A uspjeh jednog pojedinca ili tvrtke, uspjeh je i svih stanovnika jedne općine. U tom smislu, s željom za bolje sutra svih stanovnika, načelnik je, čestitajući Dan općine, uputio i poruku svojim sumještanima. Samo zajedništvo i sa zajedništvom možemo naprijed. Prelazimo na gospodarske teme. Pevec je u Vukovaru svim posjetiteljima otvorio vrata svog 25. trgovačkog centra u Hrvatskoj, ali prvog u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Značilo je to i otvaranje novih 50 radnih mjesta. S ulaganjima u Slavoniju tu ne misle stati, jer slijedi otvaranje trgovačkog centra i u Vinkovcima. Vrata svog trgovačkog centra u Vukovar otvorio je Pevec. Započeo je tako s radom 25. prodajni centar tog lanca u Hrvatskoj, a prvi u Vukovarsko-srijemskoj županiji, koji se proteže na ukupno 5000 četvornih metara prodanog prostora. Ukupna vrijednost ovog projekta je 45 milijuna kuna. To je nama važna investicija za ovaj prostor, jer Vukovar je važan dio Republike Hrvatske i s time smo zaokružili jednu cjelinu. Vučemo ljude iz šireg područja i evo, nadam se da će biti zadovoljni. Mi ćemo konstantno raditi na unapređenju ponude, osluškivat ćemo što ljudi traže, šta im fali, šta im treba. Naravno da jesam, konkurencija je uvijek dobra, tako da sad imamo malo veći izbor i to je to ništa. Otvaranje trgovačkog centra pozdravio je i vukovarski gradonačelnik Ivan Penava, koji je istaknuo kako je riječ o dugogodišnjem partneru grada Vukovara na brojnim projektima. Naravno, nama najznačajniji projekt pučke kuhinje koji je u 100% iznosu već godinama praćen od tvrtke Pevec,
praćenje Vukovar Film Festivala, praćenje našeg klizalište, omogućavanje mladim Vukovarcima da kližu besplatno, čitavog niza drugih programa s kojima smo sa tvrtkom Pevec redovno u komunikaciji i kontaktu gdje nas pomažu i prate. S prodajnim centrom u Vukovaru, poručuju iz ove tvrtke, ne misle stati na ulaganjima u Slavoniju, a pored prodajnog centra ubrzo će svoja vrata otvoriti i malo prodajni park površine 10.000 četvornih metara koji će imati i brojne druge sadržaje. Mi uskoro planiramo također realizaciju, kupili smo redovno prostor u Brodu, također kupili smo i zemljište u Vinkovcima, znači nakon Osijeka i Virovitice pokrivamo cijelu Slavoniju. Otvaranje novog trgovačkog centra u Vukovaru otvorilo i nova radna mjesta, njih 50-ak, za koje je zaprimljeno gotovo 600 prijava. Kada govorimo o unapređenju gospodarstva, puno možemo učiniti i sami kupujući domaće proizvode. Upravo tome teže i proizvođači meda koji godinama muku muče s uvoznim nekvalitetnim medom. O tome je govora bilo i na prvim danima meda u Vukovaru. Riječ je o trodnevnoj manifestaciji, čiju organizaciju u suradnji s udrugom Pčelara Kornarum i zadrugom Vrhunsko Vukovarsko potpisuje udruga Pčelara Vukovar 91. Prvog dana manifestacije upriličena je promocija knjige Uzgoj i odabiranje matice pčela autora Josipa Križa, koji je također održao i stručno predavanje. Završni dan manifestacije bit će u nedjelju kada je na rasporedu i ocjenjivanje meda, a ranije će biti upriličene brojne radionice i predavanje. Ono što nas najviše boli, to je što recimo naš med se ne konzumira ovdje u Vukovaru, znači u okolici. Mi upravo idemo sada sa tom popularizacijom. Znači da se naš med konzumira upravo ovdje na našem području. Značaj ove manifestacije je da će naši sugrađani na jednom mjestu imati prilike i mogućnosti da se upoznaju sa dobrim kvalitetnim, povoljnim medovima za konzumaciju, a isto tako i mi pčelari ćemo se uspjeti predstaviti kao dobri domaćini i kao vrijedni i stručni radnici. Dan ružičaste vrpce, dan posvećen borbi protiv raka dojke koji se u Hrvatskoj tradicionalno obilježava u organizaciji Europa Dona Hrvatske, odnosno Hrvatskog foruma za borbu protiv raka dojke, obilježen je i u Vinkovcima. Skrenula se tako još jednom pozornost na tu malignu bolest koja ipak u oko 80% slučajeva bude otkrivena u ranoj fazi, no u 20% slučajeva u trenutku postavljanja dijagnoze bolest je već uznapredovala, što posljedično otežava liječenje. Prema podacima Registra za rak Zavoda za javno zdravstvo Republike Hrvatske, godišnje od raka dojke oboli više od 2.500 žena, a što je zabrinjavajuće, iz godine u godinu raste broj smrtnih slučajeva. Ponovo pozivamo i potičemo da se odazovu javnozdravstvenoj akciji kakva je i ova danas i da prolazeći pored našeg štanda nekako i ženama i muškarcima to bude podsjetnik da učine nešto za sebe, da odu na kontrolni pregled. Sudjelujući na javnoj tribini s građanima Vinkovaca u gradskom mjesnom odboru Kolodvor, svoje zadovoljstvo učinjenim u odnosu na razdoblje od prošle godine istaknuo je gradonačelnik Vinkovaca Ivan Bosančić. Ali i tamošnji stanovnici, prostora za napredak da kako i dalje ima, a s radovima se najavljeno je nastavlja. Velik posao napravljen u gradskom mjesnom odboru Kolodvor moglo se čuti na javnoj tribini u okviru projekta Zajedno za bolje sutra, na kojoj su i stanovnici ove gradske četvrti imali priliku gradonačelniku Ivanu Bosančiću iznijeti svoje mišljenje i ukazati na eventualne probleme. U odnosu na prošlu godinu, jel tako, gdje su građani iznijeli svoje zahtjeve što su željeli da se napravi, jedno 80-90% toga je napravljeno, sve što je bilo u moći je napravljeno, građani su izuzetno zadovoljni učinjenim. U mjesnom odboru Kolodvor je tokom ove godine obnovila rasvjeta u Marije Juri Zagorke i Splitskoj ulici. Ovih dana će to biti dovršeno. Dječje igralište u Ivanu Mažurinšu u Splitskoj i Andrije Hebrana da su prebojana i obnovljena. Na trgu Kralja Tomislava postavljena je rasvjeta i klupe.
novo parkiralište u Marije Jurić Zagorke isto napravljeno. U planu je rješavanje problema nogostupa ukupno 6 ulica, čemu se u gradskom mjesnom odboru Kolodvor nadaju do kraja tekuće ili početkom iduće godine. Također očekuje se i izgradnja parka za kućne ljubimce. Ono što je nama bio jedan od krucijalnih problema, bio nam je problem stare ambulante i željezničke mense. To smo uspjeli riješiti i srušiti taj dio. Međutim, još uvijek nismo uspjeli riješiti imovinske pravne odnose u smislu te parcele ispod tih zgrada. Čim se to riješi, to po obećanju gradonačelnika će se napraviti park za kućne ljubimce, kako je i dogovoreno. Što je također svakako za istaknuti, jedan od tri dječja vrtića koji je grad obnovio u proteklom razdoblju nalazi se upravo u mjesnom odboru Kolodvor, a kako je najavljeno, slijedi energetska obnova osnovne škole Vladimira Nazora. Iz kulture. Filmom Dnevnik Dijane Budisavljević u Vinkovcima je svečano otvoren treći filmski festival glumca. Nakon prošlogodišnje potpisane povelje o utemeljenju, festival uz grad Vinkovce podupire i Društvo filmskih djelatnika iz Zagreba, što je cijeloj priči dalo dodatni značaj. Ove godine uz simboličnu cijenu karte publika u narednim danima može uživati u 8 prestižnih filmskih naslova. Treći filmski festival glumca u Vinkovcima otvorio je hrvatski igrani film Dnevnik Dijane Budisavljević, apsolutni pobjednik Pule sa 6 osvojenih nagrada. Radi se o jednoj doista nepoznatoj, velikoj nepoznatoj priči koja je čekala 70 godina na neki način da bude ispričana, o ženi koja je za vrijeme Drugog svjetskog rata u Zagrebu spašavala djecu, odnosno prije svega srpsku djecu iz ustaških logora. Rad na filmu trajao je 10 godina, temelji se na dnevniku Dijane Budisavljević koji je pronađen nakon njezine smrti. U filmu su i svjedoci toga vremena koji su pred kamerama svjedočili o tužnim iskustvima iz ustaških logora. Među njima i Milorad Jandrić iz Vukovara, kao 10-godišnjak je zarobljen i doveden u Staru Gradišku. Ja sam ipak bio 10 godina. Za mene su najveće strahote bile djeca koja nisu hodala, koja su puzala, koja su imala razne bolesti. Nije mi bilo teško, ali sam ušla sa velikim respektom radeći tu ulogu, jer ta moj lik kojeg igram, Dragica Habazin, isto jedna važna karika, u tome se mu ne puno pomagala i zapravo to su stvarno predivne, hrabre žene. Filmski festival glumca u Vinkovcima i u narednim danima donosi prestižne filmske naslove, ukupno njih 8. U utorak na Dan neovisnosti, primjerice, bit će dan filmova o Domovinskom ratu. Prikazujemo film Pouke o čovječnosti, koje gledaju iz srednje škole, sa srednje škole, i film koji svi dugo čekaju, to je General Antuna Vrdoljaka. Sve naslove pažljivo će pogledati i prosudbena komisija Marica Vidušić-Vrdoljak, Sanja Vejnović i Goran Libarić. Na kraju će dodijeliti 4 nagrade za glavnu žensku i mušku ulogu te sporedne uloge. Sve dakako ovisi o glumcu i o tome kako je ostvario svoju ulogu. On je dodatna karika u lancu filma u sve druge filmske elemente koji podiže taj film na još jednu dodatnu razinu. Po prvi puta dijeli se i statua, i to Vinkovački Orion. Za najbolje glavne uloge to je zlatni Vinkovački Orion, a za sporedne to je srebrni Vinkovački Orion. Prošle godine na drugom festivalu glumca potpisana je povelja utemeljenja. Između ostalih, festival je podržalo Društvo filmskih djelatnika iz Zagreba, što je cijeloj priči dalo dodatni značaj. Evo, nadam se da ovaj treći festival je garancija da ćemo iduće godine isto tako imati filmski festival glumca, isto kao što imamo festival glumca koji već traje preko 20 godina. Dodajmo kako će i ove godine poseban ocjenjivački sud činiti vinkovački gimnazijalci, polaznici medijske kulture koji će donijeti odluku o najboljem filmu na festivalu. 10 godina nakon njegove smrti u rodnim Bošnjacima otkrivena je spomen ploča Ivanu Vanji Drahu, doajenu hrvatskog glumišta. Otkrivanje spomen ploče bio je ujedno i uvod u svečano otvorenje 37. smotre kazališnih amatera Slavonije i Baranje, 4. u Bošnjacima, a koja od ove godine prvi puta nosi naziv Dani Vanje Draha. Kako je to izgledalo ispred Doma kulture u Bošnjacima, rodno mjesto Ivana Vanje Draha, doajena hrvatskog glumišta u čiju je čast 10 godina nakon što je napustio ovaj svijet otkrivena spomen ploča. Odjel za kulturu u općini Bošnjaci
i općina Bošnjaci zajedno s Ministarstvom kulture i Odborom dramskim umjetnostima Republike Hrvatske je odlučila da postavimo jednu spomen ploču u dogovoru i sa obitelji Vanji Drah u Bošnjacima. Ministarstvo kulture je se rado pridružilo ovoj inicijativi jer znamo da je Vanja Drah stvarno bio jedan od najzaslužnijih glumaca, možemo reći bard hrvatskog glumišta, koji je ostavio stvarno veliki trag u hrvatskom glumištu. Tako da ga se svi rado sjećamo. Otac je uvijek volio isticati svoje rodne Bošnjake i Vinkovce gdje je odrastao, kao i svoje slavonsko podrijetlo, rekao je ovom prilikom sin Vanja Draha Saša, koji je uz majku nazočio otkrivanje spomen ploče. Vodili su nas po cijelom selu, tražili smo tatinu kuću koja se ne može sa sigurnošću reći u kojoj se točno rodio. Bili smo na nekoliko lokacija i to je sve prekrasno i razgovarali s ljudima i svi su toliko razdragani i veseli i sretni da se ovo dogodilo, a niko naravno nije sretni od mame i mene. Vrijedno istaknuti pored Vanje Draha i Nade Subotić, koju će također, kako je najavio načelnik Juzbašić, za 2 godine na istom mjestu biti postavljena spomen ploča, Bošnjaci su dali još jedno veliko ime. I Suzana Nikolić, isto glumica je, rodom iz Bošnjaka, znači djevojačko prezime joj je Juzbašić, sad je Nikolić, evo tri velika barda hrvatskog glumišta su rodom iz Bošnjaka. Otkrivanje spomen ploče bilo je ujedno i uvod u svečano otvorenje 37. smotre kazališnih amatera Slavonije i Baranje, četvrte u Bošnjacima, a koja od ove godine prvi put nosi i naziv Dani Vanje Draha. Održavaju se u organizaciji kazališta Županja, općine Bošnjaci i sabora amaterskih kazališta Slavonije i Baranje. Trajaće sve do 27. listopada. Po otvorenju smotre svi posjetitelji imali su prigodu pogledati hvaljenu predstavu gradskog kazališta Joza Ivakić iz Vinkovaca, komediju Boing Boing. Brojni su sadržaji ovih dana u Vukovarsko-srijemskoj županiji za ljubitelje kazališne i filmske umjetnosti. Vjerujemo kako ćete od ponuđenog izdvojiti nešto za sebe. A mi na kraju dnevnika izdvajamo najvažnije današnje vijesti. Đapić iz Vukovara poručio, ne može se govoriti o pijetetu prema Vukovaru, a u isto vrijeme pozivati Pupovca za stol. Valjda je išlo od smjene Đakića do postrojavanja pred Pupovcem. Na što to liči? Šta je to? Dakle, to tako se pijetet prema Vukovaru ne pokazuje. U Nuštru slavljeničko raspoloženje svečanom sjednicom općinskog vijeća obilježen dan općine zaslužnim pojedincima i ustanovama dodijeljene nagrade. Danom ružičaste vrpce upozoreno na važnost preventivnih pregleda jer u Hrvatskoj godišnje od raka dojke oboli 2500 žena. Nagrađenim filmom Dnevnik Dijane Budisavljević u Vinkovcima otvoren 3. filmski festival glumca donosi 8 prestižnih naslova nagrade glumcima u znaku Vinkovaca. Za najbolje glavne uloge to je Zlatni Vinkovački Orion, a za sporedne to je Srebrni Vinkovački Orion. 10 godina nakon njegove smrti u rodnim Bošnjacima uz nazočnost obitelji otkrivena spomen ploča Vanji Drahu doajenu hrvatskog glumišta. Dnevnik je gotov, poštovani gledatelji, hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz program Plave Vinkovačke. Uskoro započinje glazbeno kontakt emisija Plavi džuboks. Doviđenja.